Pa evo, danas smo u općini Dubrava i obišli smo prvo sajam i sada smo došli na OPG gospođe Emine Burek i moram reći da sam stvarno impresioniran onim što sam vidio. Gospođa Burek i OPG je dobio prošle godine nagradu za najboljeg proizvođača mlijeka u Hrvatskoj. Sada shvaćam i zašto je to tako. Ovdje je 200 muznih krava, ali sveukupno 500 grla, visoka razina proizvodnje, tehnologije, odlična suradnja, evo kažem i gospođa, i sa općinom Dubrava, i sa Ministarstvom poljoprivrede. Projekti koji se ovdje rade sufinancirani su i od strane državnih i europskih fondova. Tako da ovo je jedan primjer kako bi u stvari trebalo izgledati obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo. Očito može se živjeti na selu, može se živjeti od poljoprivrede, ali to iziskuje od ljudi koji se time bave i ogroman napor, i ogromnu energiju, i žrtvovanje. Tako da puno poštovanje i gospođi Burek i njenoj obitelji i svima onima koji ovdje rade. Ima mali gospodarstvo, to sa njima. Ovo je veliko gospodarstvo koje zahtjeva puno investicija, malo gospodarstvo, da li će mogu držati mlade ljude? Pa ono što je važno, porastao je broj mladih poljoprivrednika i to za gotovo 30%, 6000 je više mladih poljoprivrednika koji su se odlučili ovdje graditi svoju egzistenciju na selu, u poljoprivredi. Moramo naglasiti da je to jako teško i da to stvarno zaslužuje naše poštovanje i potporu. Država tu sa svoje strane i kroz europske fondove i kroz čitav niz mjera pomaže tim mladim ljudima, ali bez njih ne bi bilo opstanka hrvatskog sela. Dakle, treba nastaviti i državnu politiku i politiku jedinica lokalne samouprave, ali pravi heroji su oni koji se time bave i oni zaslužuju zaista našu potporu i naše poštovanje.